Danas su brojne generacije livenskih glazbenika dočekali otvaranje nove zgrade glazbene škole. Potpuno nova, moderna i namjenski napravljena zgrada služit će školovanju za sada osnovnoškolaca, a uskoro će se unutar zgrade pokrenuti i srednja glazbena škola. Zgradu su presjecanjem vrpce svečano otvorili gradonačelnik Livna Luka Čelan i predsjednik HDZ-a BiH i Hrvatskog narodnog sabora BiH Dragan Čović. Prije svega Livnjacima u cjelini i čitavom prostoru županije Herceg Bosne, jer ovaj objekat prevazilazi, ja mislim, i Livno i Herceg-Bosansku županiju, i siguran sam u BiH sam obišao, mislim, sve škole, da nijedna nije ovako građena, namjenski građena, glazbena osnovna škola, koja će vrlo brzo dobiti dimenziju srednje, a uvjeren sam i akademije, jer to evidentno ova djeca, nastavnici i roditelji zaslužuju. Nas je tu 120 učenika, sutra i može biti mnogo više. U ovih 16 učionica i pogledajte ove dvorane u kojoj se sad nalazimo, ja sam razumio 250 mjesta ili prilike toliko. Motiviram i sve naše ljude u ovoj županiji, vladu, da žurno donesu odluku da ovdje imamo i srednju školu glazbenu, a isto tako i vas iz Livna, da pokrenemo inicijativu preko sveučilišta Mostar da ovdje imamo i akademiju. Uistinu velebno zdanje nove glazbene škole zaslužuje i odsjek akademije, ali Livnjaci su za sada sretniji što će mladi glazbenici se školovati u novim modernim prostorijama, a i da nakon osnovne glazbene škole mogu srednjoškolsko glazbeno obrazovanje nastaviti u Livnu. Da smo stvorili uvjete da osim osnovne glazbene škole u Livnu može biti i srednja glazbena škola, budući da na cijeloj županiji nemamo srednju glazbenu školu, a ono što je gospodin predsjednik rekao svakako da budući imamo ovakve dobre uvjete da trebamo pokrenuti inicijativu i da u Livnu bude i glazbena akademija. Još jednom bih zahvalio svima i izvođačima radova i nadzoru koji su cijeli ovaj projekt završili u cijelosti. Također bi želio zahvaliti Vladi Republike Hrvatske koja je također dijelom sufinancirala ovaj projekt. Kao što vidite sami da je prostor doista veliki, gotovo 1550 kvadrata korisnog prostora ima i siguran sam da će svi oni sadržaji koji su neophodni za nesmetan i uspješan rad glazbene škole biti i zadovoljni. Brojni su uspjesi koji godinama već krase Livensku osnovnu glazbenu školu Franjo Serafin Vilhar, a već generacije livenskih glazbenika su sanjali ovakvo jedno prekrasno zdanje. Sve je spremno da nastava već ovih dana krene iz novih školskih klupa. Danas smo, posebno mi glazbenici, presretni sa ovim događajem. Ovo je jedinstvena škola ovakvog tipa u Bosni i Hercegovini, mislim i šire, koja je namjenski rađena za glazbenu školu. Ovdje je predviđena osnovna glazbena škola koja već postoji, koja će se evo uskoro i preseliti ovdje u ove prostore. Predviđeno je osnivanje srednje glazbene škole, a evo razgovarat ćemo i o nekim mogućnostima da se jedan istureni dio Muzičke akademije Sarajevske ili neke druge ovdje otvori, ali o tom potom. Sad idemo na realizaciju osnivanja srednje glazbene škole koja imamo adekvatne uvjete, prostori, sve to je danas riješeno, zahvaljujući našem gradu načelniku koji je stvarno evo poduzeo sve, sam je obećao, ja to imam običaj reći, ničim izazvan našim nagradama i našim uspjesima, obećao nam je da će nam napraviti zgradu, evo nas danas ovdje. Mi trebamo prenijeti ovdje klavire i instrumente i krenuti sa radom u novoj zgradi. Od danas nova osnovna glazbena škola u Livnu u novoj zgradi, sutra već unutar istih prostorija srednja glazbena škola, a Livnjaci se sada nadaju i da će jednog dana u Livnu i studenti pohađati nove prostorije glazbene škole u izdvojenom odsjeku glazbene akademije.